1145 kuna u društvu finalista. Usprko svojem prezimenu, najsretnija i najspretnija divojka Magdalena Pek iz Sibinja s 1700 bodova. Pobjedu među momcima odnio Paja Josip Mražić iz Koške s 1100 bodova. A da i snaše u kolopaše dokazala je jučerašnja pobjednica Gordana Gradištanac iz Korita, pobjedići s punih 4800 bodova. A sada pozdravljamo još jednu divojku i momka, Maju i Olivera. I vas, dobro večer. Dobro večer. E, da, moj Roberte, kad bi tako barem bilo. E, ali svakako jest da je to završnica turnira Đakovački vezovi u kolu sreće. Pogledajte, ljepote opet večeras u našem studiju. S nama je Magdalena, kako vidite, Josip i Gordana, najuspješniji u ove tri izlučne emisije do večeras. Prema tome, bit će u istinu i zanimljivo i uzbudljivo i u ovoj završnici. Krećemo, neka pobjedi najuspješniji i najspretniji i najsretniji. E, Magdalena, pogađat ćemo na početku, znate što? Stih. Kako ste pogodili, da. Evo stihovima se, našim lijepim i zgodnim stihovima se bavimo. Evo, idemo s jednim stihom, krećemo. Magdalena, izvolite, vi otvarate završnicu. Mjesto. Sve kao droge. Dobro. I stalo je, stalo je, Josip igra. Tristo. D kao Dubrovnik. To je dobro. Sto pedeset. N kao Našice. Dvijesto. R kao Rijeka. Petsto. V kao Vukovar. Nema. Gordana igra. Dvijesto. J kao Jelsa. Nema. Magdalena. Sto. M kao Makarska. Četristo. S kao Split. Dvijesto pedeset. B kao Bjelovar. Dobro. Sto. L kao Lipi. Samo glasni ki. Samo glasni ko. Ja bih ponudila rješenje. Dobite. Tri mi dana soba mirisala od Dikina. Tako je. Već znamo, valja nam dovršiti s tih riječima iz četvrtog reda za ovih 500 kuna. Evo, Maja će otvoriti slovo, pričekajte trenutak. I sada molim, za 5 sekundi, što je u četvrtom redu? Vino Benton. Nismo se sjedili. A to je Finoga Duhana. Evo, tri mi dana, soba mirisala od Dikina Finoga Duvana. Eda, tako se prema. Duvana. Dobro, nismo osvojili 500 kuna, ali vi obično kažete nema veze, jel? Jer 950 kuna ste osvojili u igri u prvoj krugu, čestitam, to je pobjeda. I dobro, kako povećemo. Hvala. Iz izloga sam izabrala mini pesnicu, glačalo i mikser.
sada u drugi krug završnice turnira Đakovački vezovi u polu sreće. U drugome krugu, kao i obično, jedan lijepi veledan. Dobar izgovor, zlata vrijedi, ali ne za ovaj prijenosni usisivač Hoover. Već kad ga vidi najtvrdoglavija prašina, odlučuje se predati. Kom onda ne bi odolio? Čistačice i čistači, na posao. Veledan je vrijedan 2100 kuna. Hvala, Roberte. I opet stih. Josipe, izvolite. Kao Karlovac. Evo ga na kraju. Kao kraju. Sada samoglasnik, Josipe, samoglasnik. A. A. Dobro. Sto 50. S kao Split. Želje u DM-u. Tamo su Pantene šamponi po super cijeni, a možete osvojiti i pjaču skuter. Pantene u DM-u. Mi brinemo o vašoj kosi. Opet mali predah u stihovima. Sada je tema sport, ali pod navodnicima sport. Igru će početi Magdalena, ima 2350 kuna. Dakle, igramo brzo, jasno, treći kruh. No, sad bih volio baš da bude malo više od 100. Hoće, evo. Biće 150. S kao Split. Sport, pod navodnicima. Josip. S kao Trogir. K kao Karlovac. N kao Našica. J kao Jelsa. G kao Gospić. Ja bih ponudila rješenje. Nije moguće, Gordana. Izvolite. Natjecanje u skidanju gača. Oh, oh, oh. Da postoji.
rano i za 300 kuna. 300 kuna u trećem krugu. Gordana, čestitam, to je pobjeda koja će vam možda donijeti još 1000 kuna u ovom natjecanju u skidanju gaća. To mi je baš jako zgodno. Ajde, pogledajmo o čemu se radi, Majo. U trci za popularnošću televizijski urednici smišljaju svašta. Tako su na BBC-u smislili i natjecanje u brzom skidanju gaća. Pobjedio je natjecatelj koji je, pazite dobro, za 60 sekundi uspio skiniti i ponovno obući intimni dio rublja čak 29 puta. Baš svašta. Svake 2 sekunde gaće dolje, gaće gore i to cijelu jednu minutu. Baš svašta. To je natjecanje doista organizirao BBC. Pobjedio je natjecatelj koji je u 60 sekundi uspio skinuti gaće, odnosno izići iz gaća i ponovno ga obući, čak 23 puta. Ja sam dobro, ako ćete danas povjerovati Oliveru ili meni. Hm? Ja bih Maj. Bravo, Gordana. Maja ima pravo. Da. Čak 29 puta je siroti čovjek izgaća i ugaća. Hvala Majo, a Gordon ide naša čestitka, 300 kuna rekli smo u igri, još 1000 za ovaj odgovor, izvolite. Kruške i jabuke, najzanimljiviji kulinarski show HTV. Profesionalni kuhari iz 4 hrvatskih regija i gledatelji kao njihovi pomagači natječu se u pripremanju zanimljivih jela od jeftinih namirnica. Voditeljica Lilijana Robina. KS Selection i Vizavi u Vlaškoj 44. Evo nas na samom kraju ove završnice turnira kola sreće Đakovački vezovi u kolo sreće, razumijem se, ovom prekrasnom društvu. Četvrti krug doneće nam pobjednicu ili pobjednika ovoga turnira. Evo, Gordan ima ponešto, Magdalena ima ponešto, Josip još ništa za sada, je li Josipe? Josip ima 2 ljepotice oko sebe, a jednu priko puta. Nismo zaboravili Maju. Ali znate onaj dečarac? Ale su me obavile grane, lijepe seke sa oba dvije strane. Evo ga, baš lijepo, u kolu sreće. No dobro, Josipe, ne bi ni koja puna baš smetala sada. Ne bi škodila. Evo, želim puno sreće svima, neka pobjedi najspretniji i najsretniji. Prije igre u četvrtom krugu, malo ću pogledati u našem... Jump je ime novih kraševih bombona koje će vas potaknuti na aktivnost i razonodu. Jump multivitaminski bombon, Jump dinja i kalci, te Jump bilni bombon pravi su izbor za sve one koji žele osvježenje i poticaj. Jump, kraševa nagrada vrijedna 150 kuna. Pa Roberte, znate što je sada tema? Stig, naravno, Gordane. Rekao Rijeka. Kao Makarska. To je bilo uspješno. 2150 kuna odjednom. Gordana. 150? Ne kao Našice. Nema. Magdalena igra. Imate samo glasni kvalitet. Samo glasni kvalitet. Dobro. Jesto. Dešao
Dubrovnik. Dobro. Čeka u Čečarija. Dobro. Žeka u Županju. Nema. Gordana? Žeka u Zagreb. Ja bih kupila samo glasnik I. Samo glasnik O. P kao Pula. Nema. Magdalena. 500. C kao Crikvenica. Ja bih ponudila rješenje. Idemo, Magdalena. Lolo moja, odreci se mame, ja ću zate i mame i tate. To je to! To bi bilo 1500, ali nismo tu da računamo, da zbrajamo kune, važno je bilo pogoditi i reći ovaj lijepi stih, Lolo moj, odreći se mame, ja ću zate, mame i tate, o, to je ljubav. 500 kuna u četvrtom krugu, Magdalena, četvrtom, pobjeda. Izvolite, idemo pred izbor. Odabrala sam Kupaoničku garnituru. I prije proglašenja pobjednice turnira, evo novog zadatka u kolosu. Možda je 1111 kuna ono što vam može pomoći da ostvarite neki svoj cilj. A upravo 1111 kuna možete osvojiti u današnjem kolosovu. Sve je jasno. Samo okrenite broj kolosova. Želimo vam mnogo sreće. Najsretnijih dnevnih dobitnika kolosova u lipnju očekuje također dodatna mjesečna nagrada 11.111 kuna. Dva dobra razloga da nazovete kolosov 060-404-404. Svakako dobite, smiješi vam se u istinu lijepe i vrijedne nagrade. Želimo puno sreće i uspjeha. A pobjednica turnira kola sreće Đakovački vezovi u kolu sreće je Magdalena. Magdalena 5. Koja je demantirala svoje prezime. Nikakav to ne bi bio pej, nego je to bila sreća, bila je odlična igra i na kraju 2850 kuna u ovoj završnici samome turnira. Sretni. Kako ne, i sretna. Naša Magdalena u krastu je naravno njoš, nošnji i Sibinja, je tako, to je brodsko posadlje. I moramo reći da su ovo pravi dukati, je tako, optočene pravim zlatom. Zlato u zlatu, rekli bismo to. Bravo, Magdalena. Josip je ostao na svojom onom bečanskom stihu, je li tako? Tako je. Bilo mi je zadovoljstvo biti s vama u kolu sreće. Evo, hvala vam. Josipe, Rođena, vama također čestitam. Uspješni u jednom krugu, u trećem krugu 300 kuna plus 1000 za ovaj odgovor. Još je i Magdalena osvojila, a nismo osvojili 500 kuna. Dobro, dobro. Nema veze, kako vi to kažete. Gordana, hvala vam lijepa. Još od vas koje hvala. Gordana, mi ćemo na pobjedičku igru. 400 nagrada u igri, evo ih. Otkriti čari Španjolske uvijek je zanimljivo. Učinite to i uživajte u ugodnom sredozemnom podneblju. Putovanje u Španjolsku za dvije osobe s punim pansionom i organiziranim izletima vrijedno je 5000 kuna. Svi važni i lijepi trenuci poput godišnjeg odmora ili rođendanskog slavlja, prigode su koje možete uvijek uvijećiti u vlastitoj režiji ovakvim camcorderom vrijednim 5300 kuna. Obavljati posao brzo i kvalitetno bez računala danas je nezamislivo, a uspostavljati brzu komunikaciju još teže. Budite ukorak s vremenom, računala u istinu nisu bauk. Nagrada je vrijedna 5500 kuna. Atlas Airtusov program duži Jadrana i na svim stranama Sredozemlja pruža najveći izbor odmora na tržištu i jednu novu pogodnost. Tjedne letove iz Zagreba za Maltu i Tunis. Malta, domovina slavnih vitezova, otočna je državica usred Sredozemlja. Vedri i gostoljubivi domaćini pravi su turistički znalci. Putovanje na Maltu za dvije osobe vrijedno je 6200 kuna.
Magdalena, izvocite iz usta, molim. Sada bez znate, uspore se te još dva suglasnika na samoglasnika. Ne kao Našice, če kao Čakovec i samoglasnika. Pogađa jednu pjesmu. Dorat. Ništa. E, da je bilo loše. Šapnuti, jeli, u gledalištu vidim da je... lakše iz gledališta da škripi džeran. To je na bunaru, jeli to. Znate, naravno. Pa normalno, da. Ali se čovjek ne može sjediti, jeli, malo možda i umora i dekoncentracije. Da. Da nije opet puta Španjolsku vidjeti. Računalo. Računalo. Da. E, tako je to ispalo. Ali vi niste naravno nezadovoljni, pa da ne vam čestitam. Pobjednica turnira cijeloga Đakovačkih vezova u polu sreće. Magdalena uspješna, najuspješnija, Magdalena također, puno lijepih nagrada. I evo vaših suparnika stižu nam. A sada ja se ne bih oprostio još s vama, nego bih zamolio da nam dođe tajnik Đakovačkih vezova i direktor turističke zajednice grada Đakova, gospodin Zvonko Vugrinović, koji će zaključiti ovaj turnir. Dobar večer, gospodine Vugrinoviću. Izvolite. To ste se posjetili. A zahvaljujući vama iz redakcije Kola sreće i naravno Hrvatskoj televiziji, gledatelji Hrvatske televizije mogli su evo vidjeti samo jedan mali dijelić onoga što sudionici Đakovačkih vezova znaju. A naravno posjetitelji Đakovačkih vezova, odnosno oni koji se odluče doći na ovogodišnji Đakovačke vezove, moći će vidjeti toga puno više, a i do ostaloga na ljetnoj pozornici u Strossmayerovom parku moći će vidjeti bogatstvo običaja, plesa i pjesme koje izvode sudionici Đakovačkih vezova. Na istoj pozornici bit će ovaj godinu u okviru Đakovačkih vezova i Tamburaški festival, na kojem će nastupiti najpoznatiji izvođači tamburaške glazbe. Ali ja bih svakako izdvojio još nekoliko priredbi Đakovačkih vezova koje svakako bih volio da ih posjetite, a to su iz među ostaloga svečano otvaranje Đakovačkih vezova ispred katedrale Bazilike Svetog Petra u Đakovu i gastronomski dani kruha, vina i kulina koji se u okviru Đakovačkih vezova održavaju. Evo tu ih i vidimo u Đakovu, tako ja dio, naravno tih eksponata možete vidjeti upravo i ovdje. Naravno, prije samoga kraja želim se zahvaliti sudionicima i svima vama koji ste bili ovdje i Hrvatskoj televiziji. Naravno, pozvati nas na Đakovačke vezove. Ove godine se održavaju po 34. puta pod pokroviteljstvom predsjednika Republike Hrvatske od 30. lipnja do 2. srpnja. Hvala vam lijepo, proglašavam turnir Đakovačkih vezova u kojem sreće zatvorenim i dobrodošli na Đakovačke vezove. Hvala vam lijepa, gospodine Vugrinoviću. Evo, ostanite ovako s nama u ovoj samoj završnici i prije oproštaja od naših gledatelja. Dakle, ovaj tjedan smo eto, završeni.